Još sam išla u srednjoj školi i znala sam da ću biti jedina u cijeloj srednjoj školi koja će nositi maramu i da možda će biti predrasuda, možda i neće, neko će me prihvatiti, neko neće, ali jednostavno bilo mi je sve jedno, tako da ja sam se pokrila radi Boga zato što želim mu biti pokorna i odana. Šta ljudi misle o meni, to mi je manje bitno. Ja sam svjesna da živimo u svijetu predrasuda. Znači, i znam da ima predrasuda, meni ne smetaju. Ja želim, znači, svojim izgledom ljudima oko sebe, znači, pokazati, odnosno pobiti te predrasude. Ovo nije priča o predrasudama, niti o njihovom načinu života i vjeri, već o pravilnicima, zakonima i onima koji ih pišu i provode. Melisa svaki dan vozi automobil, nešto o čemu Margarita iz Pule još uvijek može samo sanjati. Razlog je tome što nemam vozačku, to jest bila sam u autoškoli, završila sam ispite i dobila sam potvrdu da sam položila, ali nisam dobila vozačku. Sadžida također nema vozačku dozvolu, barem ne onu hrvatsku. Vozim. S kakvom dozvolom? Vozim sa Bosna BiH. Vjerovatno bi me mogli kazniti zbog toga. Sadžida i Margarita godinama ne mogu do hrvatskih vozačkih dozvola, a evo i razloga. Zato što kad sam išla u MUP-u, predala sam svoje slike s pokrivalom, s maramom i nisam zato dobila, zato što je na slici bila marama. U istoj toj zemlji Melisa nema takvih problema, a kao i njih dvije, i ona je pokrivena. Tu je vozačka, gdje je uredno. Dakle, u vozačkoj ste također sa maramom? Znači, ja vozačku dozvolu imam već nekih 8 godina gdje aktivno vozim, od putovnice do svoje osobne iskaznice. Svi su, znači, moji dokumenti s maramom na glavi. Mislim da je to samo jedan apsurd. Katoličke redovnice, one imaju pokrivala na glavi. A vi ne možete? Ne. Sestra Mila pripada Franjevačkom redu. Na svim dokumentima fotografije su ovakve. Pa uniformi, znači službi kojoj pripadam kad nije bilo problema, jedino ako prekršaj u prometu napravim. Mnogi si postavljaju pitanje kako je tako što moguće. Jedni mogu, drugi ne mogu. Oni su odbili jer u pravilniku stoji da ne smije biti kapa marama na glavi, osim kod starijih osoba iz tradicionalnih razloga. Da sam znala ne bi išla polagati jer sam potrošila svoje vrijeme i novac i tako da, ali eto šta ćemo, moram biti strpljiva. A da ta stavka uistinu postoji u pravilniku potvrdila je pomoćnica ministra unutarnjih poslova. Stavka je bila starije osobe koje prema narodnim običajima nose maramu ili kapu. Znači sve ovo je bilo protuzakonito? Ali samo za vozačke dozvole. Dakle, Sadžida i Margarita nisu dobile vozačku i to očito s razlogom. Melisa, ali i mnogi drugi dobili su je jer su policijski službenici očito tumačili zakon malo drukčije. Problem je zbilja možda u tim manjim sredinama ta neupućenost djelatnika i možda čak i ta njihova nekakva osobna nahođenja, komu izdati, kako izdati, stvarati problema, ne stvarati, tako da mislim da je to sad malo šire pitanje. Ili službenici jednostavno nisu shvatili što je pravilnik točno podrazumijevao. Sad je to bilo tumačenje što je sastavni dio nošnje i je li to nošnja. I tu se dešavalo da su zapravo izdavane takvi dokumenti i prihvaćane fotografije i između ostalog i pripadnicama katoličke crkve, što je zapravo utvrđeno kao nepravilnost. I tako su neki imali sreće, drugi nisu. Ja sam isto mislila, ajde, pošto ne može se, za takav je zakon. To na neki način govori o diskriminaciji, pogotovo ako su pripadnici jedne vjeroispovijedi mogli imati fotografije s pokrivalima na glavi, a drugi nisu. Dakle, osim toga, diskriminacije, rekla bih da se tu radi i o jednom velikom problemu koji inače imamo, a koji se odnosi na nejednako postupanje. No kako su vidjele da se isti pravilnici tumače kako tko želi, ove žene u Puli pokrenule su inicijativu. Tako da smo nas 3 pisale, znači Ustavnom sudu, Uredu pučkog pravobranitelja i saborskom zastupniku za nacionalne manjine. Mi smo razmatrajući njihovu pritužbu zaključili da se radi o diskriminaciji. U Uredu pučke pravobraniteljice tvrde diskriminacija je bila po 2 osnove. Po prvoj jer je pokrivalo za glavu omogućeno samo starijim osobama kojima je to dio narodne nošnje. Dakle, tu su sve osobe mlađe životne dobi izravno diskriminirane.
ali došlo je do neizravne diskriminacije po vjerskoj osnovi. Budući da pretužiteljice nose maramu iz vjerskih razloga, dakle u okviru njihovog javnog očitovanja vjere, odnosno slobode vjeroispovjedi. Zakon po kojem je iz medicinskih ili vjerskih razloga dopušteno imati pokrivalo na glavi stupio je na snagu prvi puta 2010. godine i odnosio se na putne isprave, poslije i na osobne. No iste su isprave i prije izdavane unatoč tome što je pokrivena glava bila zabranjena. I opet kako gdje. Sadžida je rođena u Bosni, do prije 8 godina živjela je u Sloveniji i dolaskom u Hrvatsku morala je izvaditi osobnu za strance. Tražili su da skine maramu, ona je odbila i tada doživjela možda i najveći apsurd. Za osobnu iskaznicu za strance tu sam uzela periku i stavila i slikala se. Oni su bili upoznati s tim i to je njima bilo prihvatljivo. Dakle, s perikom da, ali ne i s maramom. A koliko je zapravo kosa vjerodostojan dokaz o identifikaciji znamo svi. Koliko puta se samo šišamo pa i mijenjamo boju. Stoga su prema novom pravilniku omogućili pokrivala za glavu iz vjerskih i medicinskih razloga. Ako ne prekriva obraze, bradu ili čelo. Od 1. srpnja pravilnik po kojem je dopušteno nošenje marame na fotografijama putnih i osobnih isprava proširuje se na vozačke dozvole. Zasluga je to velikim dijelom i ovih žena iz Pule. Sadžida će bosansku zamijeniti hrvatskom, a i Margarita će napokon dobiti svoju vozačku dozvolu, i to s maramom na glavi. Istra jeste i dalje tolerantna, mislim da je to samo bilo jedan mali apsurd. Uvijek će se naći netko tko će njihove stavove komentirati iz pogrešnih razloga, vjerskih ili etničkih, no činjenica jest, ovdje se radi o nedosljednosti pravilnika i zakona, nedorečenosti i različitom tumačenju, čije provođenje ovisilo samo o jednom, onome tko ga je provodio, a u tome, složit ćete se, ne bi trebalo biti mjesta za nejasnoće i u nas često prisutne odokativne metode.